Iskren pozdrav, poštovani prijatelji. Ako imate svoje Biblije, otvorite ih danas sa mnom u petim poglavljem. Druga knjiga o kraljevima. Ako ste nekada proučavali Bibliju, znate da Biblija je povijesna knjiga. Ne samo što u Bibliji možeš čitati a, one poduke koje kriz daje u evanđeljima, nego u Bibliji možeš čitati što, se bo, što je sve Bog činio kroz povijest u izraelskom narodu. I zato druga knjiga o kraljevima govori o židovskoj povijesti kada je Bog koristio proroke, kraljeve, kako je Bog gradio i stvarao jednu moćnu naciju u koju će on usaditi nešto što će biti drugačije, nešto što će biti zaista drugačije od drugih naroda, a to je da će Bog usaditi živu vjeru u čovjeka, kroz djelovanje Božjega duha. Moramo isto tako reći da u ovoj knjizi kao povijesni dokument Bog je otkrio sve one slabosti koje se nalaze u ljudskoj vrsti. Bog ne govori o jednoj super naciji. Bog govori o jednoj o jednoj civilizaciji, o jednoj naciji, o jednom narodu koji ima svoje probleme, koji ima svoje uspone i padove. Ali Bog otkriva svoj karakter. Bog otkriva karakter koji prašta karakter koji od jednog bezidejnog čovjeka stvara čovjeka sa vizijom. Ono što bih htio danas da pogledamo je kako Bog donosi nade tamo gdje nema nade. Draga braćo i drage sestre, mi svi nekada dolazimo da se nađemo u situaciji kada smo razočarani. Kada nam se ne ustaje, kada nam se ne izlazi, kada mislimo da su nam sve lađe propale, da li je to zbog bolesti, da li je zbog financijskih problema, da li je zbog bilo kojih drugih problema koji nas iznenadna, iznenada znaju, a, okupirati ali čitajući bibliju možemo vidjeti da ne postoji da ne postoji bez, na, bez nadna situacija u svakoj situaciji bog može i bog želi pokazati čovjeku da postoji nade da ne postoji situacija u kojoj ćeš ti zavuć svoju glavu ispod jastuka i reći meni više nema smisla živjeti. Ima smisla živjeti sve dok ti srce kuca, jer Bog u svakom trenutku je ovdje da pomogne tebi, meni i svakom drugom čovjeku. Ali pogledajte što je ono što možemo sada izvući kao poduku iz petog poglavlja. Kaže nam ovako riječ gospodnja. Naaman, vojskovođa aramskoga kralja, bjaše ugledan čovjek. Lijepo je što ovo poglede počinje ovako. Naman, vojskovođa Aramskog kralja, bjaše ugledan čovjek. Ali priča ne završava ovdje. Čitamo nadalje. On je bio poštovan pred svojim gospodarem, jer je po njemu Jahve dao pobjedu Aramejcima. Ali taj vrstni ratnik bjaše Gubav. Ugledan čovjek, poštovan čovjek, ali taj čovjek je imao problem. Draga braćo i drage sestre, bez razlike što često puta mi znamo reći mi smo ugledni ljudi, mi imamo puno ili tko nam može šta učiniti kada smo mi osigurali svoj život. Pogledajte, nama je možda osigurao svoj život, Naaman je možda bio u situaciji da prije nego što mu se ovo dogodilo, mogao je možda reći ja sam sasvim siguran da moja budućnost je svjetla. Ali odjetnom dogodilo se da njegov život se pretvori u noćnoj mori. Bol zna kucnuti na naša vrata kada se najmanje nadamo da bol može ući u naš život. Bol može kucnuti i ući u naš život kada se najmanje nadamo. Kada je najmanje očekujemo, život se može promijeniti i život koji mi smo zamišljali može otići u jednom smjeru u kojem nikada nismo ni zamišljali da može otići i da se može dogoditi to nama. Zato ovaj čovjek bio i gubav. Guba ili lepra je bila bolest koja je čovjeka odvajala od društvo. To je bila bolest koja je imala svoj početak veoma veoma nez, nezabilježeno. Kada bi čovjek se zarazio od gube, on bi dobio neku malu flekicu na svojoj koži i ljudi bi znali često puta to zanemariti. Ali ova smrtonosna bolest u tom vremenu je bila veoma opasna. Zato Biblija često puta poistovječuje gubu sa grijehom. Grijeh, draga braćo i drage sestre, počinje tako nezabilježeno ulaziti u naš život kada ga najmanje očekujemo on počinje tiho ulaziti na zadnja vrata u naš život kao što guba se počinje pojavljivati kao mala flekica tako grijeh ponekada mislimo da je to ništa što ako malo budemo slagali što ako malo budemo učinili nešto što nije dobro što ako malo budemo učinili nešto što a, možda se razlikuje od jednog normalnog kvalitetnog života ali grijeh Sigurno vodi u smrt. Čitamo u knjigu koja nosi naslov u Bibliji Jošua kako je jedan veliki boži čovjek koji je bio general kod uh, Jošuje, njegovo ime je bilo Akan, je odlučio da slaže i da ukrade i mislio je da je to ništa, da to nije tako problematično. Ali taj grijeh je doveo do uništenja ne samo njegovog života, nego života njegovih prijatelja. Zato Biblija kaže da s grijehom se ne trebamo igrati. Tko se s vatrom igra, sigurno će spaliti svoje ruke ili svoje Tijelo. Pogledajte ovaj čovjek koji je bio ugledan u tom vremenu svi ti ljudi koji su bili zaraženi od, od gube, od lepre, morali su napustiti svoje mjesto područje gdje su živjeli svoju kuću, napustiti svoju djecu, no napustiti sve što su imali otići van grada, gdje je bilo posebno mjesto gdje su živjeli gubavi ljudi nitko ne bi ih dotakao ali biblija nam kaže kada je isus susreo gubavog čovjeka on ga je dotakao zamisli da nisi dotakao da, da, te, da te nije dotakla ruka tvoje voljene majke oca suprug, supruga ili bilo tko i da dođeš u situaciji da nakon određenih godina, kada se tvoje tijelo raspada, dođe netko i dotakne se, a taj netko nije bilo tko, nego taj netko je Boži sin. I dobiješ potpuno izlječenje. Dobiješ potpuno iscijeljenje. Draga braće i drage sestre, vjerujem da u toj kući nije bilo nade. Bilo je... Bilo je jedno stanje shrvanosti, jedno stanje u kome je bol bila prisutna u cijeloj toj porodici. Ali Bog postavlja svoje sluge i sluškinje na različita mjesta. Nadalje, Biblija nam kaže ovako, jednom su Aramejci otišli u pljačku i na području Izraelskom zarobili mladu djevojku koja je zatim služila ženi na Manovoj. Ona reče svojoj gospodarici, ah, kada bi se moj gospodar obratio proroku koji je u Samariji, on bi ga zacijelo oslobodio od gube. U njegovoj kući bilo je sigurno krasno i lijepo za njegovu djecu, ali u toj kući bilo je jedno drugo dijete koje je bilo odvojeno od, njego, od njene porodice, a to je bila sluškinja koja je bila prisilno donešena da služi njegovoj ženi. Bila je mlada djevojka koja je poznavala Boga. Mlada djevojka koja je poznavala Boga. Bog je kroz cijelu Bibliju dao jedan prikaz kako je Bog vodio mlade momke i djevojke na različite načine u različita dijelova svijeta. Ovu djevojku je doveo radi ropstva u Asiriju. Šedrah, Mešah, Abednago, Daniel bili su dovedeni u Babilonu. I Bog je koristio sve te ljude koji su njega poznavali. I on sada sluša na svoje uši da ta, ta djevojka kome je on učinio nepravdu, njemu želi pomoći. I on sluša i kaže sigurno svojoj ženi, pa je moguće, zašto ona nam želi učiniti dobro? Draga vraća i drage sestre, ljudi koji ljube Boga, oni žele činiti dobro. U njihovim genima, u njihovom duhu, u njihovom srcu vlada sveti duh i oni žele činiti dobro. Bez razlika da li ti netko čini zlo, ako ljubiš Boga, ti želiš činiti dobro. Neki ljudi kažu ovako, ma ja ne želim njemu ništo zlo učiniti, ali ne želim ni dobro mu učiniti i s time se žele hvaliti da evo oni su dobri ljudi. Nije dovoljno biti dobar, potrebno je biti pozvan od Boga. Potrebno je ljubiti Boga cijelim svojim srcem, dušom i tijelom, ali ako ljubiš Boga cijelim svojim dušom, srcem i tijelom, tada zasigurno moraš činiti dobro. Djeca gospodnja ne znaju činiti zlo, oni znaju učiniti dobro. I ova djevojka je učinila dobro. Podijelila je informaciju i rekla je tu u toj zemlji gdje si ti mene porobio, u toj zemlji postoji prorok. Ako budeš otišao, ti ćeš biti izlječen. Sigurno ćeš biti izlječen. Ha, Naman ode i obavijesti svoja gospodara, kaže Biblija u četvrtim redkom. Tako je i tako rekla djevojka koja je došla iz zemlje Izraelske. Aramejski kralj odgovori, idi onamo jer ja ću poslati pismo kralju Izraelskom. Naman ode, ponio je deset talenata srebra, šest tisuća zlat, zlatnih šekela i deset svečanih haljina i predade kralju Izraelskom pismu što kazivaše. Uz pismo koje ti stiže šaljem ti evo svoga slugu Namana da ga izlečiš od gube. Kralj je poslao pismo, kralju poslao je svog vojskovođu Namana i dao mu je srebro i zlato kada prebacimo ovu mjeru u, mjeri, u današnjoj mjeri zlata i srebra, on je sa sobom poneo zlato i srebro negdje za oko pola miliona eura. Ali, Nekada se novcem ne može kupiti ono što nam treba. Znate, s novcem, s novcem možemo kupiti nekoliko stvari, ali s novcem ne možemo kupiti one bitne stvari. Možeš kupiti krevet, ali ne možeš kupiti miran san. Možeš kupiti kuću, ali ne možeš s novcem kupiti dom. Možeš kupiti danas mnoge stvari, jer ne možeš kupiti ljubav. Možeš kupiti danas novcem lijekova, ali ne možeš kupiti zdravlje. Tako da ovaj general nosi sa sobom nosi sa sobom 6000 zlatnih šekela i 10 svečanih haljina. A deset 10 talenta srebro, 6000 zlatnih šekela zlata. On nosi pola milijuna eura i donosi to kralju, a kralj kaže kralj Asirski, pogledajte, traži razlog da uđe u rad sa mnom jer sam ja bog da mogu da mogu izlečiti njega od njegove gube sam ja bog draga braće i drage sestre bogu ne možeš platiti bog sve što tebi da je besplatno ali ne znači da je to jeftino što nam bog da besplatno bog je dao svoga sina na križu golgote da da svoj život za tebe i mene i on je svoju žrtvu prinio, a tebi i meni dao vječni život. Taj vječni život ti dolazi besplatno, ali je skupo plaćen. Naman, kralj, htjeli su novcem kupiti zdravlje, ali nisu mogli. Mogli su samo besplatno dobiti, ali besplatno dobiti moraš saknuti svoju glavu i ponizno primiti. A kada je Elizaj saznao, čitam u osmom retku, kaže: a kada je Elizaj saznao da je kralj izraelski razdrao na sebe, odjeću, poruči kralju. Zašto si razdrohaljinu svoju? Neka onaj samo dođe k meni, neka se uvjeri da ima proroka u Izraelu. I tako naman stiže sa svojim konjima i kolima, stade pred vratima Elizeve kuće, a Elizej poruči dolazniku. Idi i okupaj se sedam puta u Jordan i tijelo će ti opet biti čisto. Naman se naljuti. Pođe govore, govoreći, gle, ja mišljak, izači će predame zazvače ime Jahve, Boga svoga, stavit će ruke na bolesno mjesto i će mi gubu. Nisu li rijeke u Damasku, Abana i Parpara bolje od svih voda izraelskih? Ne bih li se mogao u njime okupati da postanem, da postanem čist? Pogledajte, interesantno. Prorok Elize je čuo da kralj je u panici i da ne može ponuditi iseljenje. I zato zove tog mladića i kaže, dođi k meni, pošalji tog, kaže kralju. U Izraelu postoji Bog koji će njemu dati iseljenje. Dolazi, pribličava se pred vratima proroka. A Eliza šalje svog momka, svog slugu i kaže, idi recimo nek se okupa sedam puta u Jordan i bit će zdrav. Naman je bio ponosan čovjek. Naljutio se. Uf, koliko se znamo često puta naljutiti bez razloga. Jer mislimo da smo u pravo. A nismo uvijek u pravo. On kaže, šta sam dolazio ovdje? Pa ja sam mislio da će on izaći. Slavit će ruke na mene, zazvat će Boga i uzdravit će me. nisu rijeke u Asiriji bolji, bolje nego i čišće nego, nego Jordan? Mogao sam to tamo učiniti. Jordan je bio Muten, plato suda nečista voda. Kaže, ja da idem tamo, a usto trebao se skinuti, trebao je ući unutra. Ponos ga je mogao koštati da propusti ozdravljenje, da propusti bolji život. Draga braće i drage sestre, koliko puta danas ponos je razlog da propustimo blagoslove od Boga. Ma daj, šta ću ja čitati Bibliju? Ma šta ću ja u crkvi ići? Ma nema potrebe. Ma meni niko ne može pomoći. Znate, ljudi danas tako razgovaraju sa drugim ljudima koji im govore o Bogu. Ma nema za mene nade. Ma šta će mi? Hvala rijeke tamo u Parpar, u mojoj zemlji su puno čišće i mogao sam joj to, ta, to tamo napraviti. Ali, kaže, okrene se i ode odande ljut. Okrene se i ode odande ljut. Ali, ali mu pristupiše sluge njegove i rekoše, oče moj, da ti je prorok odredio i teže, zar ne bi to učinio? A neka li mu kamol kad ti je rekao, okupaj se i bit ćeš čist. I tada siđe oprese sedam puta u Jordan prema riječi čovjeka Božjega i tijelo mu posta opet kao malog djeteta. Ha, njegov sluga mu kaže, čuj, da ti je nešto rekao teže, sigurno bi učinio. A, jer koji izbor imaš? Što te košta? Probaj. nije imao drugi odabir. Morao je to primijeniti na svoj život. Ušao je sedam puta i tijelo mu se učistilo. A otišao je ljud. Bio je ponosan. I mogao je da propusti život mogao je da propusti ono što je njemu bilo od najbitnije koje se trebalo dogoditi u cijelom njegovom životu. Draga braća i drage sestre, ne smijemo biti ljuti, ne smijemo biti ponosni. Trebamo pristupiti, pasti pred Bogom i reći Bože, pomozi mi. Bog je onaj koji pomaže, Bog je onaj koji daje poniznima i čistima i krotkima. Ali ćeš reći, ali ja moram biti netko i nešto. Ma kome trebaš biti netko i nešto? Trebaš voljeti Boga, poštivati svoju djecu, svoju obitelj, svoju suprugu, supruga svoga, suprug, svoje roditelje, u porodici trebaš donijeti harmoniju, brigu za svoju obitelj i tada Bog daje blagoslov gdje ljudi žive složno. Pogledajte nadalje, kaže, vrati se on Elizeju sa svom svojom pratnjom. Uđe stade pred njega i reče mu, Evo sada znam da nema Boga na svoj zemlji osim u Izraelu. Zato te molim, primi dar od ovog svog slugu. Ali ona odgovori, tako mi živ, tako mi živog Jahve komu služim. Ne primam poklona. Naman navaljivaše da primi, ali on ne htjede. Ta nama reče, dobro, kad nećeš, ali barem dopusti da meni tome sluzi dadem ove zemlje koliko mogu po, ponijeti dvije mag, a, mazge. Kaže, Naman, uzmi. Uzmi. A Elize kaže, ne, živo, živo ga mi Boga. Ti ne možeš platiti to što si dobio kao dar od njega. To je dar milosti za tebe. A ovaj kaže, tada dopusti da uzmem barem zemlju koliko mogu ponijeti sa sobom na dvije maske. Jer sluga tvoje neće više prioniti, prinositi pomernice ni klanice drugim bogovima, nego samo Jahvi. A Jahve neka oprosti ovoj sluzi tvome. Kad moj gospodar pođe u hram Ramonov, da se ondje pokloni, pa se nasluji na moju ruku onda bih se i ja poklonio u hram Ramon Rimonov. Neka Jahve oprosti taj čin sluzi tvome. A on mu reče, idi s mirom i udalji se naman i prijeđe dio puta. Naman kaže sad, daj da uzmem zemlju. U to vreme kada su ljudi htjeli služiti nekim bogovima drugih naroda, tada iz tih naroda, iz te, ta područja donali bi zemlje i sa te zemlje napravili bi oltar. To je ova simbolika. Naman sada želi služiti pravom i živome Bogu. A Elize mu kaže, idi i služi svome Bogu. Draga braća i drage sestre, ono što je veoma bitno za tebe i mene je da shvatimo da ovdje postoji bitna poruka. A poruka je ova, ugledan čovjek, a imao je problem. Ne postoji čovjek na zemlji koji nema probleme. Ponekada dolaze i teški dani u našem životu kada ih najmanje očekujemo. Pojavila se guba, neka mala flekica. Možda nije stavljao pozornost na to, ali kasnije je shvatio da je bolestan. I kada je shvatio da je bolestan, život mu se promijenio nije bilo nade. Sve dok nada je došla sa mjesta od kuda najmanje očekivao. Imao je robkinju koju je on porobio i ta djevojčica je ljubazno podijelila sa namanom, da postoji rješenje za njihov problem. Ako samo dođu kod Boga i nađu proroka u Izraelu, naman dolazi, ponosan s novcem da plati. Da, nekada mislimo novce, možemo rešiti probleme. Ne. S novcem možemo kupiti krevet, ali ne i miran san. S novcem možemo kupiti kuću, ali ne i dobar dom. Naman na kraju shvaća da sve što može dobiti najvrijednije u životu je milost i dar od Boga, ali za to mora biti ponizan. Ne ljud, ne prgav, ne ponosan, nego ponizan. Ako si dovoljno ponizan, ako imaš probleme, pogni svoj, svoju glavu pred svojim Bogom zajedno sa mnom. Iskreno, moli ga. Bog će učiti tvoj život i promenit će tvoj život. Isus je dao svoj život za tebe na Golgotskom križu. Nakon trećega dana je uskrsno i danas je ovdje tu pored tebe. Mučite mnogo toga. Daj sve to Bogu. Pogni glavu sa mnom i reci, dragi Bože, pred Tvojim licem dolazim. Tvoje ime slavim, Tebe hvalim. Oprosti moje grijehe, uđi u moje srce. Želim Ti služiti. Blagoslovine Gospode, molim Te, jer Ti si naš Bog i naš spasite. Ispuni nas duhom svetim da budemo Tvoje djeca u imenu Isusa Krista sve to molim. Amen. Draga braće i drage sestre, molite, čitajte svoju Bibliju, služite svome Bogu. Neka vas Bog blagoslovi. Doviđenja.